Ovo su video upute o tome kako pristupiti ispitu preko EduPage-a. Kad vam nastavnik zada ispit u EduPage-u, dobijete obavijest o tome putem aplikacije. Premda ispit možete rješavati putem mobitela, mi vam savjetujemo da za rješavanje ispita koristite računalo ili tablet jer imaju veći zaslon. Ako nemate tehničkih uvjeta za to, obratite se školi. Ispitu možete pristupiti tako da odaberete s naslovne stranice Works and Exams, ali možete i putem poveznice na kalendaru. Na stranici koja se otvorila pronađite gumb Play Material ili Otvori materijal, ovisno o prikazanom jeziku. Odaberite gumb, otvorio vam se ispit. U zaglavlju ekrana možete vidjeti slijeva na desno navigacijsku strelicu za natrag, broj pitanja, točno na sredini vrijeme koje vam je ostalo za rješavanje ispita, postotak riješenosti, gumb za prikaz preko cijelog ekrana i gumb s više mogućnosti. Odabirom gumba za više mogućnosti otvara vam se novi bočni izbornik u kojem možete postaviti prikaz jednog pitanja po stranici, ali i prikaz svih pitanja na jednoj stranici, te zatvoriti više mogućnosti. Zatim, tu su gumbi za nastavak pisanja, predaju ispita i odustanak. Na samom dnu nalaze se prečaci do pojedine kartice s pitanjem. Po sredini ekrana prikazana su vam pitanja. Na pitanje otvorenog tipa možete dodati svoju datoteku, fotografiju, PDF, Word, ali možete i pisati unutar polja pitanja. Kod pitanja s višestrukim odgovorima odaberete jedan od ponuđenih odgovora. U pitanju s nadopunom morate u polje za unos teksta odgovoriti jednom riječi ili kratkom rečenicom. Pratite upute nastavnika. Ako vam je nastavnik zadao pitanje u kojem trebate poredati pojmove prema određenom kriteriju, onda pritisnite taj pojam i pomaknite ga na pravo mjesto. Kod pitanja koje morate grupirati pojmove prema određenom kriteriju, pritisnite taj pojam i pomaknite ga u pravu grupu. Kod pitanja s uparivanjem radite isto. Kad ste završili, odaberite gumb Završen. Primijetit ćete da vam gore piše 100%. To nije postotak točnih bodova, već riješenosti zadatka. Za ocjenu ćete morati pričekati da nastavnik pregleda ispit. Na stranici Rezultati možete vidjeti vaš ispit i status, je li ga nastavnik pregledao i ocijenio. I to je to. Sretno!